Vrtići u kvartovskom kinu program su koji Udruga Djeca susreću umjetnost provodi sad već 8. godinu u gradu Zagrebu kroz 8 kulturnih centara, od Sesveta do Susetgrada do Travnog. U program dolazi 25 vrtića iz Zagreba koji 4 puta godišnje posjećuju kino u svom kvartu. U programu godišnje sudjeluje 7000 gledatelja, to je 25 vrtića koji dolaze na projekcije. Ono što ovdje gledaju su malo drugačiji filmovi jer su selektirani da budu i edukativni i zabavni i da budu primjereni njihovoj dobi i pokušavamo im pokazati nešto drugačije. Uvijek imamo jedan mali uvod prije gledanja filma koji se na neki način odnosi na film, ali oni već dolaze pripremljeni na projekciju zbog aktivnosti koje su odgajateljice i odgajatelji prošli s njima u vrtiću. Znači to su ti naši metodički materijali koje pripremaju stručnjaci sa Učiteljskog fakulteta u Zagrebu, koji pripremaju djecu prije dolaska na projekciju, onda su sa mnom u kinu i onda kad se vrate u vrtić još provode aktivnosti na osnovu onoga što su pogledali u kinu. Osim samih vrtićanaca, u ovom programu radimo i sa odgojiteljicama koje imaju stručne edukacije sa filmašima, sa medijskim pedagozima i te se edukacije provode u 2 ciklusa godišnje. Osim toga radimo i sa roditeljima sustavno. Oni također sudjeluju u predavanjima o utjecaju medija na djecu od vrtićke dobi i o snalaženju u medijskoj džungli koja nas danas okružuje. Prošle godine smo uveli jedan novi program. Nismo znali kako će to u kinu izgledati, kako će djeca reagirati na njega jer je riječ o kratkim eksperimentalnim filmovima. Program se zove Cine Mini, to je europski projekt. Međutim, djeca su reagirala savršeno. Naprosto treba imati povjerenja u njih, dati im prostora da se izraze i onda uvijek od njih dobimo dobar feedback. Program se provodi u suradnji sa Gradom Zagrebom i s kulturnim centrima, te kao takav je primjer dobre prakse koja odgaja mladu publiku od ranih nogu i na kino sadržaje koji su različiti od blockbustera i na dolaske u kulturne centre koji su njihovi kvartovski, te kao takvi su buduća publika centrima i kinima.